Gospodine Čiro Blažević, čujemo se. Čujemo se jako dobro. Pozdravljam vas i naravno našu predsjednicu srdačno pozdravljam. Hvala lijepa. I odmah da kažem da moja podrška je bila i ostala. Još jedan put više Jadranka, naša predsjednica, se je pokazala velikom, jer vidiš, nikom ništa ne zamjera, ali je činjenica da puk, obični ljudi, a Čiro Blažević čak utvara da taj puk zna njega slušati, pa ću im reći, dragi moji prijatelji, da ne bi Jadranke Kosor nema ni Evropske unije, da ne bi Jadranke Kosor nema ni početka uništavanja onog najvećeg zla što Hrvati imaju svijest toga, a to je korupcije. A da ne govorim mali milion drugih detalja, njena neokajana, čista ličnost ima pravo na najveće ambicije u najvećoj stranci. Hvala vam SDP, sve ste vi to, vi ste Mika, Pera, Laza, Šaša, HDZ je bio i ostao najjača stranka i to ali će Čiro, tako... vi meni zvučite kao da ste zaljubljeni u Jadranku Kosor. To nije, ne mora se niko smijati da to, ja dozvoljavam da sam zaljubljen, ali to nije razlog da ja ne budem objektivan. Ja u ovom času se obraćam jednom auditoriju koji je vrlo značajna i Plavi radio je uistinu slušan radio i kaže mi, nemate pravo, a ne biti za Jadranku Kosor. Ona ništa nije napravila osim ove jedne kampanje koja je, se ne znam po kojim fenomenom učinila sa svih strana protiv nje. I ovo kad ti malo prije rekao, sine, da je ona usamljena, ne, ona je jedna hrabra žena koja će se i dalje boriti, nažalost sama se bori. Gledam jučer onoga, ne znam ni kako se zove, koji odgovara Jadranki Kosor na primjer ovom Jovanoviću koji su bile na mjestu, pa to je sramota da niko ne skoči pa da ne kaže, slušaj šugo balavi, o čemu ti govoriš. Da, ali u svakom slučaju ja imam puno razloga da budem revoltiran i razočaran i tužan za sve ovu nepravdu koju Jadranka Kosor je doživjela u posljednje vrijeme. Ali na kraju se mrtvi broje, pa ćemo vidjeti kako će to izgledati. Tako je, hvala ti lijepa. Ja mislim da je, evo, javljanje gospodina Blaževića u emisiju Doktor. Čiro, hvala puno. Odgovor na vaše pitanje. Doktora, uhvatili smo ga u ordinaciji u čekaonici. I ako me ne budeš volila, ubiću. Znaš ti da ja tebe volim. Molim te, javi se. Evo, morala sam se pojaviti na radiju da se čujemo. Javi se da popijemo kavu. Ajde, sve dobro, puno ti hvala. Pusa, bok, bok. Koja ljubav. To je stvarno bilo ovako izvjeri ljubavi. Ne vidite se često sa Čirom? Ne vidimo se često, ali kad na pitanje uopće na promišljanje o izdaji, o stavljanju, o prevrtanju, o prekretanju kaputa, mislim da je važno da ljudi poput gospodina Blaževića koji su zaista proživjeli boga život, vidjeli su i znaju što znači izdaje, znaju što znači ovakve ili onakve vrijednosti ili ako hoćete prave vrijednosti i kad me on podupire, a znate da je on veliki HDZ-ovac i da se on HDZ-a nikada nije odrekao i najtežim vremenima za HDZ i jako mi je važna njegova potpora jer na početku mog premijerskog mandata mi je otprilike govorio isto i zna kakvom sam sve, odnosno kakvim sam izazovima bila izvrgnuta i eto, hvala Čiri.